open and transparent trade in Europe, cutting EU red tape. Europe needs reform. Dok su neki hrvatski kolege prethodno bili promatrači u Europskom parlamentu i članovi nekih drugih nadnacionalnih tijela, meni je moj prvi 10-mjesečni mandat bio prvo iskustvo u europskim institucijama. Zajedno sa svojim timom odmah sam krenula odvažno znajući da moj glavni zadatak svakodnevno raditi na zaštiti hrvatskih nacionalnih interesa unutar Europske unije. Nisam praktički izgubila ni trena, pa sam 2 mjeseca po ulasku u parlament ishodila zeleno svjetlo Europske komisije za proglašenje isključivog gospodarskog pojasa Republike Hrvatske na Jadranskom moru. Kao članica Odbora za zapošljavanje i socijalna pitanja, veliku sam pozornost posvećivala problemu nezaposlenosti mladih, za kojeg vjerujem da se ne može riješiti pukim poticanjem mobilnosti i ostalim univerzalnim rješenjima. Takav pristup dovest će do koncentracije kvalitetne mlade radne snage u bogatijim državama članicama, dok će one siromašnije biti osuđene na depopulaciju i socioekonomski kolaps. Hrvatska bi tako postala park prirode na rubu Unije, a to nikako ne smijemo dopustiti. Umjesto da izvozimo ljude, trebali bismo pojačati izvoz roba i usluga na europsko tržište. Zato sam toliko energije posvećivala brendiranju i zaštiti izvornosti naših proizvoda poput prošeka i istarskog pršuta. Nakon što su me birači nagradili za moj rad još većom podrškom na izborima, postala sam punopravna članica Odbora za ribarstvo i Odbora za regionalni razvoj Europskog parlamenta. Moji amandmani koji uvode praksu da se izlaskom na more smatra samo onaj s registriranim ulovom, prilično će olakšati tešku situaciju hrvatskim ribarima koji se nažalost često na obalu i vraćaju praznih mreža. U najtežem je položaju tradicionalno malo ribarstvo, jer se našlo na udaru europske regulative koja nažalost ne prepoznaje specifičnosti Jadranskog i Sredozemnog mora u odnosu na oceane i Sjeverna mora. Zato sam zajedno sa svojim timom krenula u pripremu takozvanog izvješća na vlastitu inicijativu koje će uvažiti specifičnosti europskog juga i čim će usvajanjem, nadam se, malim nekomercijalnim ribarima biti vraćena mogućnost lova tradicionalnim alatima. Ali Hrvatska nema samo obalu, a ni cijela obala ne živi isključivo od ribarstva. Zato sam vrlo aktivna i u Odboru za regionalni razvoj, gdje mi je cilj osigurati što više europskih sredstava svim hrvatskim krajevima sukladno njihovim specifičnostima i potencijalima. TTIP je također važna tema s kojom se intenzivno bavim. Stvaranje zone slobodne trgovine između Europe i Amerike može biti velika prilika za hrvatsko gospodarstvo, posebno za mala i srednja poduzeća. No, moramo biti oprezni i sagledati sve aspekte ovoga sporazuma te o njima objektivno informirati hrvatsku javnost. Na tome ću zajedno sa svojim timom vrlo intenzivno raditi kako bi građani Republike Hrvatske znali kakve nam mogućnosti, a kakve zamke TTIP donosi. Zajedno sa stručnim partnerima iz Hrvatske i ostatka Europe planiram načeti i vrlo važnu temu u održivosti malih poljoprivrednih gospodarstava, ali o tome detaljnije u nekom drugom videu. Veliki pozdrav Hrvatskoj iz Strasbourga.